Ovo je moja stara škola. Tu sam proveo mladost, zaljubio se, našao prijatelja. Ali školsko vrijeme nije svima tako lijepo. Za neke je odlazak u školu prava noćna mora. Svako peto dijete u hrvatskim školama učestalo trpi maltretiranje od druge djece. A nasilje doživljeno u toj dobi ostavlja ožiljke koje teško zarastaju. Zato su ime te djece i UNICEF-a molim da date sve od sebe da se djeca sjećaju iz školskih dana s osmijehom u srcu.